Lijepi pozdrav, dragi gledateljice, gledatelji, evo, jučer u Otočcu je bila trka, Hrvatski festival hodanja, znači jučer je bio drugi, što u svakom slučaju pozdravljam i lijepo da se takve manifestacije održavaju u gradu Otočcu, ali organizatoru moram zamjeriti, to je Hrvatski savez hodanja, turistička zajednica Ličko-senjske županije, neke svjetske te, ne mogu iz logotipa baš previše pročitati, ali što je. Kad je to jučer završilo, draga gospodo, onda ste se mogli udostojiti i organizirati. Gledajte sad ovo smeće. Smeće. Evo, ne razumijem ovako nešto. Zašto se to tako ostavlja? Evo, danas je nedjelja. Što se s tim dobiva? Šta smo mi ovdje u parku odlagalište otpada. Pogledajte, smeće. Smeće. Evo, prelijepa slika. Pogledajte. Smeće. Nije to lijepo. To je se trebalo riješiti istog dana, pogledajte, smeće. Smeće. Smeće, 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 otpad, kako god hoćete. Evo, ružna slika za današnji dan u gradu Otočcu, jer to je prošlo, to je trebalo isti dan riješiti. Šta, sad bi trebalo biti ovdje leglo smeće. Strašno. Ne razumijem to sve, ali eto, to je tako. Smeće, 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 smeće.